ovaj tjedan, što može biti ta točka preokreta? Uglavno sam bio na terenu, obilazio sam lokalne organizacije, dogovarao svoje predstavljanje i upoznavanje sa članovima. Ono što sam rekao i ranije, ja sam relativno nepoznat među našim članstvom i jedini ispravni put je bio da me članstvo upozna. A najbolji način za to je obići doslovno svaku organizaciju. Mi smo prošla dva tjedna obišli preko 7000 km po cijeloj Hrvatskoj i gdje god sam došao, baš se osjetila jedna pozitivna energija, osjetio se jedan novi zamah. Tako da evo, ja vjerujem da ću pobijediti. Mirate li doista da će članovi SDP-a ovaj drugi krug shvatiti kao da je prvi, kao da kreću stvari iz početka i među vas dvojice? Pa ja se toplo nadam, to bi onda po meni donijelo prevagu i mislim da u tom smislu imam i šanse. Ukoliko se to ne dogodi, ukoliko glasači naravno ostanu konzervativni, neće se dogoditi da ja pobjedit će protokandidat. Zašto vi trebate pobjediti, a ne Hajdaš Dončić? Zato što je gospodin Siniša Hajdaš Dončić nastavak postojeće politike. On je i bio zamjenik predsjednika u prošlom mandatu i ja ne vidim da će se išta novo dogoditi u SDP-u ukoliko on postane predsjednik. Je li ova situacija u Splitu kontaminirala izbore? Pa situacija u Splitu je svakako naštetila ugledu stranke, ali ono što sam i rekao, ja vjerujem da će i komisija i statutarna izborna, mislim, donijeli su već svoje odluke i ja vjerujem u tijela stranke. U koje tijelo stranke? U izbornu komisiju ili ovu statutarnu? Pa i jednu i drugu, evo, vjerujem obe. Svak se ponaša po svojim pravilima, zato i postoje diskrepancija. Čuli smo glasove među nekima od kandidata u prvom krugu izbora da je zapravo trebalo ponoviti izbore ne samo u Splitu, nego na razini cijele države. Smatrate li vi tako? Pa, ja sam rekao da vjerujem stvarno u odluku komisije. Da vjerujem u tijela stranke. Tijela stranke su između ostalog i odlučili prihvatiti moju kandidaturu koja je bila suprotna pravilima koje je donio glavni odbor. Mislim da je to napravljeno sa jasnom i pravnom argumentacijom, tako da vjerujem da su u ovom slučaju donijeli ispravno. Ako